Podcast. Podcast. Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan Topcast. S nama je danas Anela Dropulić, futurologinja poduzetništva, stručnjakinja za tržišne komunikacije. Pokrenula je ženski poduzetnički centar 2015. i na čelu je bila kao direktorica volonterka. Uz to idejna je pokretačica projekta Osjeti Hrvatsku. Planinarka je, za sebe kaže da je optimist, a danas će nam malo više reći o samom poduzetništvu. Dobro nam došli. Hvala na pozivu i baš je lijepo i ugodno ovdje kod vas. Nadam se da ćemo se i ponoviti u ovom izdanju. Toplo je, ako ništa drugo, ovo hladno jutro. Pa u svakom slučaju bitno je da nam je ugodno. Sad ćemo vidjeti do kraja. Recite mi uopće o samoj platformi Osjeti Hrvatsku. To je vaš novi projekt, o čemu se uopće radi? Na temelju 6 godina prikupljenog iskustva kroz projekt ženskog poduzetničkog centra, koji je bio najveća nevladina asocijacija na području jugoistočne Europe i okupljala je žene na realnom tržištu u poduzetništvu, vlasnice tvrtki i obrta, njih više od 2300. Mi smo 22.2.2022. pokrenuli poslovnu zajednicu Osjeti Hrvatsku, sada okrenuti i našim dragim kolegama muškarcima. Zašto? Vrlo jednostavno, jer pozitivna diskriminacija na realnom tržištu koju je poticala i Europska unija na neki način je dokinuta kroz strategijske dokumente još 2020. pa smo i mi zaokrenuli upravo onome što je aktualitet, a to je da budemo dostupni kao grupa stručnjaka volontera svima koji žele učinkovito djelovati i poslovati u Hrvatskoj na realnom tržištu, bilo da su građani Hrvatske ili pak dolaze ovdje radi ostvarenja svojih tržišnih namjera. Što to uopće moramo ili trebamo osjetiti kad govorimo u Osjeti Hrvatsku? Pa prije svega trebate osjetiti jednu veliku volju i želju za kreativnim stvaranjem bez, ja bih rekla, nekakvog koristoljublja, jer na taj način ćete dobiti u stvari natrag cijeli svijet. To su riječi Ivana Pavla II. Kojeg mi jako često citiramo, jer stvarno želimo djelovati kao grupa stručnjaka, volontera, da državi bude bolje i kvalitetnije, jer u pozadini mi smo svi i roditelji i želimo i da naša djeca, dakle, žive u Hrvatskoj koja je jedna od najljepših država na svijetu, samo joj treba dati dovoljno elana da i taj sustav onda bude kako spada i da funkcionira. I eto, u tom pravcu djelujemo sad već od, ja bih rekla, i od ženskog područnog centra i nastavno na ovo što danas jesmo, skoro 7 godina. Mm-hmm. Jedan od vaših prvih projekata je sad Valore School, projekt upravljanja novcem, ako se ne varam. Za koga je namijenjen, kako će uopće teći sam postupak? Upravo tako. Kako sam u samom početku rekla, mi smo svi volonteri, a svi profesionalno smo angažirani u nekim segmentima tržišnog djelovanja. Ja sam sretna da moja petogodišnja, ja bih rekla, kolegica, partnerica, gospođa Irena Linasi Rogač, je došla na ideju u Sloveniji pokrenuti jednu edukacijsku platformu i online i offline sfere pod nazivom Valore School, dakle edukacije za ljude koji žele naučiti upravljati novcem, i da je evo našla na području Hrvatske partnere u poslovnoj zajednici Osjeti Hrvatsku, uz pomoć kojih želimo, dakle, naučiti ljude kako kvalitetno upravljati novcem. Prema preporuci Europske središnje banke čak se i potiče, dakle, da ljude se uči novcu u smislu kvalitetnog i zarađivanja i naravno trošenja. Jer ne morate vi biti bogataši da bi si mogli priuštiti određene stvari u životu. Trebate samo kvalitetno upravljati novcem. Zato Valore School, zato idemo, dakle, i vrlo intenzivnim aktivnostima kako na području Slovenije, tako i na području Hrvatske i jugoistočne Europe, ali radujem se što će platforma u dogledno vrijeme, osim engleske inačice, imati i kinesku, njemačku i još neke, tako da sam sigurna da ćemo postati globalni projekt, uz veliku zahvalu vama što ste nas među prvima prepoznali. Što bi vi rekli, evo sad kad je to sve na početku, kako izgleda upravljanje novcem koje je prihvatljivo u današnjem izazovnom vremenu? Ako svatko od nas prođe kroz svoj dom, vidjet će da u zadnjih godinu dana je kupio ili nakupio između 1 do čak 40 stvari koje koristi jednom, 2, 3 puta, ali nažalost i istinito niti 1 puta.
Već je to prva stavka koju morate utrijezniti u svom načinu upravljanja novcem i prestati to raditi koliko god je moguće. Ljudi su danas otuđeni jedni od drugih i onda u potrošnji novaca i kupnji materijalnih dobara često traže utočište za ono što im emotivno nedostaje. Je li to za žene nova torbica? Je li to za muškarce novi džemper ili tenisice? Je li to na kraju novi automobil i vikendica na moru? Sve su to materijalni izdaci koje najčešće kupujemo kreditnim zaduženjima koji su najskuplji, pogotovo sad u vremenu inflacije. S druge strane, kada bi svatko, već otvaranjem trajnog naloga kao mehanizma, 50 eura ostavljao sa strane, ili na primjer ono što ja često preporučam, štednju u plemenitim metalima, štednju u zlatu i srebru, jer to ne gubi vrijednost tijekom godina, čak što više oplemenjuje od 8 do 10% godišnje i možete, znači, za 30 godina to podići u bilo kojoj valuti, vi možete ostvariti svoje ciljeve od kupnje nekretnine, od kupnja automobila, putovanja svijetom, bez da ste osjetili teret financija ili još gore, financijskih obveza prema drugim institucijama. Mm-hmm. Evo kad smo i kod samih građana, znači ovdje ne govorimo o poduzetnicima, prošle godine ste napravili istraživanje među Hrvatima gdje ste zapravo zaključili da Hrvatima manjka samopouzdanja, emotivne topline, nekakve tolerancije. Što mislite, otkud to dolazi? Mi se uvijek volimo dići da smo otvoren narod i da smo jako slobodni i sa novim ljudima i da smo veliki optimisti. Što mislite, otkud dolaze uopće ovakvi rezultati? Prvenstveno iz odgoja. Jako puno čimbenika koji danas definiraju građane Republike Hrvatske dolaze iz odgoja. Nemojte zaboraviti da su građani Republike Hrvatske gotovo na začelju Europske unije po svom obrazovanju. Dakle, imamo jako nizak udio obrazovanih ljudi danas u Hrvatskoj, a i ono što smo imali otišlo nam je preko granica. I ono što je također jako pogubno jeste činjenica da ljudi kad se jednom u konvencionalnom smislu obrazuju, što znači kad završe srednju školu ili fakultet, prestaju i do kraja života apsolutno se više ne educiraju, a život je postao jako dug i izazovan i morate učiti. Dakle, negdje prema Eurostatu oko 28%, dakle, građana Hrvatske, što je gotovo jedna trećina, maltene, prestane apsolutno ulagati u sebe do kraja života. Pa ne možete vi onda, kada već tako mladi prestanete sa edukacijama i ulaganjem u nova znanja, proći kroz život ne računajući da vam se mogu dogoditi izazovi gdje će vam trebati nova znanja. I onda to potiče nesigurnost, to potiče manjeg samopouzdanja, to počinje onda ličiti na povlačenje u sebe ili, kako ja kažem nogometnim rječnikom, ljudi počnu igrati bunker, zatvore se, ne možete doprijeti do njih i iz toga onda izviru sasvim deseti problemi koji naravno štete i cijeloj društvenoj zajednici. Mm-hmm. Što onda znači biti normalan u nenormalno doba? Evo tako se zove i moja nova knjiga. Vaša nova knjiga u kojoj zapravo govorite kako je Hrvatska duboko podijeljena na dobre i loše, ako se ne varam, ljude. Što bi značilo biti normalan u ovakvo vrijeme? Citirat ću akademika Ivana Supeka, koji je sa svoje 92 godine gostovao također u jednom radio šou i pitala ga je voditeljica: gospodine Supek, kad ste proživjeli tako bogat život, što biste poručili ljudima kakvi da budu? I on je odgovorio kratko, jednostavno i mudro: budite dobri ljudi, sve ostalo vam se ne isplati. I ja slijedom toga i živim i doista djelujem i imam sreću da radim u jednoj prekrasnoj kompaniji, dakle Valores, koja djeluje i u Sloveniji i u Hrvatskoj, gdje je postulat djelovanja: budi dobar, budi optimističan, budi konstruktivan, budi vedar, nemoj grintati. Jer od žalopojki samo štetiš sebi. Dakle, znanstvenici su utvrdili da negativnim razmišljanjima, djelovanjima, pa na kraju krajeva i ako vodite takav stil života, štetite sami sebi jer stvarate višestruko veću kiselost organizma nego da ste optimistični, a kiselost organizma vodi u bolest, u karcinome i brojna daljnja, ja bih rekla, i organska propadanja, ali bome i ona psihička. Mm-hmm. Kako biti dobar? Ako se okrenemo prema poduzetništvu, kako biti dobar, dobar čovjek prvenstveno u današnjem svijetu poduzetništva gdje se zapravo svako bori za svoj dio kolača?
Benjamin Franklin je poznati znanstvenik američki, pa je bio i američki predsjednik i tako. Je također bio i poduzetnik i u njegovo vrijeme svi oni koji su se u poduzetništvu bavili, ajmo reći, krivinama, dakle lažima, kriminalom, podvalama, on je zagovornik te teorije koja se provodila u praksi, da se takve ljude na neki način markira, da osim naravno ako ne može ovaj legitimni sustav ga osuditi na nekakvu zatvorsku kaznu, da se onda zajednica i društvo povuče od njega. Dakle, da zajednica pokaže svojim moralom da takve ljude ne želi i ne trpi u svojoj okolini. I jako se često događalo u tom vremenu, dakle u Americi koja je gradila svoje poduzetništvo na taj način, da su ti ljudi bili izolirani do te mjere da su se morali čak i odseliti da bi potražili negdje drugdje kruh pod uvjetima pod kojima su oni radili. Danas je zajednica zaboravila vrednovati neke stvari, pa su čak lopovi, kradljivci, mutivode u biti glorificirani. A oni koji su pošteni, koji poštuju zakon, koji poštuju red, su stvari budale i budaletine, da ne budem gruba sa izrazom, jer se tako ponašaju. A ponašaju se onako kako bi trebalo. I ja se često zapitam kako odgajati moju djecu, a odgajam da budu pošteni ljudi, marljivi, da uče, da se zalažu, dok s druge strane imate sustav koji dobrim dijelom potiče ono što ne bi trebalo poticati. No najvažnije je da ste vi mirni sami sa sobom, da znate da niste korupljivi, da znate da niste u nekakvim nezakonitim aktivnostima i da imate miran san. Jer ja znam kad ja uveče zaspim, ostanem u istom položaju kao kad sam legla. A to je se malo ljudi danas može time pohvaliti. Kažete pošteno poduzetništvo je nešto, pošteno i kvalitetno poduzetništvo je nešto o čemu zapravo govorite. Danas tvrdite ne postoji muško ili žensko poduzetništvo, odnosno muško i žensko, nego zapravo sve to isto ako se dobro obavlja. Međutim, Svjetski dan poduzetnica je 19. ovog mjeseca, objavljujete između ostalog i promocija knjige upravo na taj dan. Kako je stanje sa ženama u poduzetništvu u Hrvatskoj i koja je eventualno poruka za kraj njima, kako se više aktivirati ako imaju interes za samo poduzetništvo? Računica je jako jednostavna. Ako ne radite na ostvarenju svojih snova, radit ćete za onoga ko će vas platiti pa ćete ostvarivati njegove snove. Što se tiče stanja u hrvatskom poduzetništvu, ono je uvijek bilo dosta visoko i kvalitetno pozicionirano po broju poduzetnika i poduzetnica, čak i više od nekih razvijenih ekonomija u svijetu. No, međutim, sama struktura je dosta loša, pogotovo u kriznim vremenima, kakva su trenutačno izazovna vremena, žene prve stradavaju jer se bave inače nisko profitabilnim poduzetništvima, kao što je odgoj djece, edukacije, beauty usluge, za razliku od muškaraca koji su na postavljenjima gdje nose i akumulira se veća financijska vrijednost, pa se to naravno onda odražava poslije na naše mirovine, gdje žene od 11 pa do čak 30% imaju manja mirovinska primanja. Ali opet sve počinje i završava s nama. Jednom je dakle Steve Jobs rekao, oprostite što toliko citiram, ali volim se pozivati na ljude koji su puno učeniji od mene, je rekao, biti poduzetnik znači biti totalno lud čovjek, jer samo luđak može izdržati sve te izazove i na kraju to prikazati sa svojom pobjedom i kroz osmijeh. A doista svaki izazov je naša pobjeda, jer ako je niste pobjedili, dobili ste nova znanja i lekcije kako to ne raditi. E pa to je jedan od recepata uz ostalo kako biti normalan u nenormalno doba. Dakle, svi bi zapravo trebali pročitati pravila, moderna pravila za život kako biti normalan u nenormalno doba. Hvala vam puno što ste bili gostice našeg Topkesta i evo do neke druge prilike. Zahvaljujem, jer divno je biti normalan u nenormalno doba i uz vas promovirati sve što se može da ostanemo takvi. Hvala vam puno. Hvala vama. Top Podcast. Top Podcast.